glavna poruka, financiranje je osigurano i u Europskom fondu i u Međunarodnom zajednicu. Možemo zastaviti, možemo zastaviti. Rekonstrukcija i izgradnja luke Kaštel Stari, uređenje obalnog pojasa luka Marina i proširenje obale na istočnoj strani luke Osmira. Sljedeći ugovor pod ministra potpisuje s načelnikom općine Postira Sinišom Marevićem za projekt uređenje betonskog sunčališta na istočnoj strani uvale Lovrećina. Sljedeći ugovor, načelnik općine Podgora, Ante Miličić. Ugovorom sredstva se dodjeljuju za projekt sanacija pomorskog dobra uslijed prirodne nepogode uzduž obale općine Podgora. Slijedi ugovor kojeg ministar potpisuje s ravnateljem Lučke uprave Dubrovačko-neretvanske županije Antunom Bavrovcu. Radi se o projektu rekonstrukcija dijela luke otvorene za javni promet u Trpnju. I na kraju ravnatelj Lučke uprave Korčula, Ante Tvrdeić. Ovdje se radi o projektu Pontonska komunalna luka, uvali luka Korčula. Može i zajednička fotografija župana ministra sa svim potpisnicima.